bi bilo dobro zapravo da izbori budu u svibnju, je li onda to, je li razriješena dilema po vas? Pa već dugo se šalju nekakvi probni baloni, gospodin Hrebak, evo sad i potpredsjednik ne samo vlade nego i HDZ-a, gospodin Anušić, tako da vrlo vjerojatno ćemo imati proljetne izbore. Mi smo kao Hrvatski suverenisti u koaliciji sa Mostom spremni za izbore i sutra. Naravno, to je nešto što je očekivano i mislim da s obzirom na situaciju i sve ove afere treba u stvari izbore imati što prije, jer vidimo da sve ovo ne ide u dobrom smjeru. Baš kad ste spomenuli sve te afere, špekulira se isto tako da i zbog najave prosvjeda i zbog afera koje su u tijeku, možda se ipak to produži na rujan. I dalje mislite možda da je ipak svibanj? Što se nas tiče, mislimo da treba raspisati izbore što prije, kako bi se ova agonija prekinula, a naravno vladajući će odlučiti kada će to biti i vjerojatno će birati trenutak koji je za njih najpovoljniji. Vidjeli smo opet vezano za najavu oporbenog prosvjeda u sljedeću subotu, to je ipak prosvjed samo jednog dijela oporbe. Mislite li vi da ste se možda ipak trebali ujediniti obzirom da ste više manje ipak svi bili protiv Ivana Turudića, tako da prosvjed nije ideološki? Očigledno su kolege sa lijevog političkog spektra odlučile imati predizborni skup, jer to teško možemo nazvati prosvjedom nego njihovim predizbornim skupom. Hoće li se oni ujediniti ili neće, to je na njima. Koliko vidimo, šalju različite, onako dijametralno različite poruke, ali ne bih se u to u stvari miješala. Mi imamo svoj plan, imamo svoju koaliciju, Hrvatski suverenisti na izbore idu sa Mostom i to je jedini pravi politički, čvrst, ideološki, vjerodostojan blok na desnom spektru. A nevezano ipak za to okupljanje o kojem se priča, ako oni demantiraju da će se dogoditi, ipak šalju iste poruke, tako više manje šalju primjer. A čujte, politika je ideologija i u principu ja osobno nisam zagovornik tako širokih koalicija jer smatram da kod bilo kojeg značajnijeg pitanja došlo bi do razmimoilaženja. Hrvatskoj ne treba politička nestabilnost i vlada koja će kratko trajati jer će se kod prvog ideološkog nekakvog pitanja razići. Tako da ostavljam ljevici da radi svoje, oni misle da će oni tu nekakve političke bodove dobiti, ali vidjeli smo kako su građani reagirali na poziv Sandre Benčić. Bilo je više novinara nego građana koji su došli na taj prosvjed, pa je poslije govorila kako ona nije zvala u principu ljude na prosvjed, a svi smo čuli kada ih je gospođa Benčić pozvala, tako da vidjet ćemo kako će proći. Zapravo je to plana ljevice možda da će izgaziti desnicu, da će to biti nešto što će ih lansirati? Možete ponoviti sve što. Ne strahujete možda od toga da će taj prosvjed, ako bude dobar odaziv, lansirati na bolji način na kampanju nego desnicu? Pa dobro, u kampanji uvijek možete svoju poziciju popraviti ili pokvariti. To sve ovisi kako ste svoju kampanju dimenzionirali, koje poruke šaljete, tako da nemamo se mi čega bojati kada je u pitanju ljevica. Vidite da su i oni razmrvljeni, to je jako puno stranaka, jako puno blokova, ali isto tako to i nije naše biračko tijelo. Hoće li izbor Turudića biti tema koju ćete vi forsirati u svojoj kampanji? Izbor Turudića je prošao zato što je Andrej Plenković tako odlučio. Glavni državni odvjetnik ima jako velike ovlasti. Ako tome dodate još i ovaj zakon koji mi kolokvijalno zovemo AP, svi vidimo u kojem to smjeru ide, ali novi izbori, nova politička utakmica, novi saziv Sabora, ja se nadam i nova vlada, će neke stvari postaviti na pravo mjesto. Tu se postavilo pitanje u tih sigurnosnih provjera, vidjeli smo jučer u priopćenju, predsjednik proziva vladu i premijera što nisu za novog glavnog državnog odvjetnika tražili sigurnosnu provjeru. Iz vlade odgovaraju da predsjednik krši ustav iznoseći neke podatke iz ranijih sigurnosnih provjera i tvrde da niti nisu mogli po zakonu provjeravati Ivana Turudića. Što se vama čini, je li treba prolaziti provjeru osoba na takvu dužnost? Pa ne bi bilo loše u svakom slučaju, ali i premijer je sada tu uhvaćen u nekim u raskoraku, najprije rekao da je tražio provjeru, pa sada kaže da nije moguće tražiti provjeru, tako da šalju se nekakve različite poruke i mislim da je temeljno pitanje je li premijer govorio istinu. To je ono ključno u cijeloj priči,
A ako tu nije govorio istinu, a što nam je još slagao u cijeloj toj priči, ne samo toj, nego i onim drugim, podsjetit ću vas na aferu Geodetski fakultet sa ministricom Ninom Obuljen Koržinek, gdje se silno želi utvrditi kako ti novci nisu iz europskih sredstava, nego iz hrvatskog državnog proračuna, pa kakva je to poruka. Znači, možete krasti novac hrvatskih poreznih obveznika, ali samo nemojte krasti novac europskih poreznih obveznika, jer onda će vas europski tužitelji pozvati na odgovornost. To su sve pitanja koja vise u zraku i na koja će HDZ u ovoj kampanji morati dati odgovore. Još samo ako možete kratko prokomentirati najavu gospodina Anušića, ponovno je učer najavu, taj je dođenima. Pa, hrvatski suverenisti imaju stav da bi trebalo neku vrstu vojne obuke uvesti. Kakva će ona biti, ove neke najave da bi to bio tečaj od mjesec dana, vidimo da su svi osudili koji se malo više i malo bolje od mene razumiju u tu tematiku. Vidjet ćemo što će ministar Anušić predložiti. Koliko vidim, tri varijante, tri opcije će biti na stolu, pa ćemo se očitovati kada dobijemo uvid u to što su u ministarstvu pripremili.